čovjek da uradi da mu grijehovi budu oprošteni? Tako piše, grijehovi budu oprošteni. Čovjek, ako je činio određene grijehe, treba da se pokaje uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala za grijehe koje je činio. Kad su u pitanju veliki grijesi, obaveza je da se pokajemo. Ako su u pitanju mali grijesi, oni mogu biti i pobrisani i oprošteni činjenjem dobrih dijela. Znači, ako je u pitanju veliki grijeh, moramo se pokajati. Da bi bio oprošten grijeh, Veliki grijeh, moramo se pokajati, prestati sa činjenjem grijeha, pokajati se zbog onoga što smo prije činili i odlučiti čvrsto da se nećemo više vratiti tome grijehu. Ako se ova tri uvjeta ispuni u pokajanju, pokajanje je potpuno i nadamo se da će biti primljen kod uzvišnog Allaha. Kad su u pitanju mali grijesi, in nel hasenati se sejiat, doista dobra djela brišu grijehe. Misli se na mali grijeh. Tako da insan koji želi da mu grijesi budu oprošteni, ako su u pitanju mali grijesi, oni mogu biti pobrisani i činjenjem dobrih dijela. Ako su u pitanju veliki grijesi, onda treba da se za svaki grije pokaji.